došli smo i stali smo na dijelu gdje tumačimo što znači kada Isus kaže da će duh otkrivati svijetu što je grijeh, što je što je osuda. Vidjeli smo što to znači da će otkrivati grijeh. Sada smo došli do dijela pravednost. Pravednost kaže Isus u desetom redku. Pravednost što odlazim kocu i više me ne vidite. To je ono što će duh sveti kada dođe otkrivati svijetliti u unutarini učenicima, govorit će im o pravednosti, neće samo svijetliti crkvi tada, nego i nama otkriva tu pravednost. To je jako važno za nas, jako važno, iznimno važno, jer se radi o Božjoj pravednosti. Božja pravednost koju Duh Sveti otkriva jeste što odlazim kod su i više me ne vidite, Dakle, Božja pravednost je, ostvaruje se po Kristovome odlasku. Mi bi rekli, njegov odlazak je nešto loše, ne, nije, nije, dobro. Po njegovom odlasku se ostvaruje pravednost Božja. Njegov odlazak, njegov rastanak je rastanak od života. Nije samo rastanak od ljudi. To je odlazak u smrt. To je odlazak, prelazak ocu. To je odlazak, na novu razinu postojanja, to je odlazak u uskrsnuće, u život i konačno njegovo uzašašće, prijenos čitavoga čovječanstva iz pakla smrti u raj života, u vječnost. I to je pravednost što on odlazi k'ocu, jer kada on ode ocu, onda će sa sobom ocu povesti sve one koji vjeruju u njega, to vidimo i jasnije nam je što je to grijeh. Grijeh je upravo nevjerovanje i nepristajanje uz Isusa. Budući da se ne može čovjek spasiti ako ne pristane uz Isusa, onda vidimo i svu snagu onoga trećega što znači osuda. Kaže Isus u 11. redku, a osuda što je knjez ovoga svijeta osuđen. Ta osuda nam postaje jasna e, i odnosi se upravo na dijeljenje osuditi krino znači rasuditi prosuditi ali znači i odijeliti razdvojiti duh sveti omogućava i u našoj savjesti daje nam jasnoću onima koji su odijeljeni koji su odvojeni koji se dijele ali nam daje jasnoću da o tom, da svaki put kada čovjek ne prihvaća odbacuje Isusa kod kogo to bio taman bili oni koji su unutra koji se čine kao da su Kristovi daje s noću kada se Krista ne prihvaća kada se ne odbacuje njegovu riječ kada se odbacuje i ne prihvaća povjere, imati povjerenja u njega onda se gubi milost spasenja, gubi se Božja pravednost koju nam Bog daje. A Božja pravednost je naš spas. Božja pravednost je da Bog čini pravdu, dobro, dobročinstvo svijetu. To je da ga spašava, da ga izbavlja iz ralja lavljih, da ga izvlači iz tame pakla, da nas oslobađa od bijede grijeha, da nas privodi u život vječni, u spasu, u oproštenje grijeha, u izljevo Duha Svetoga po kojem smo spašeni, uzdeseni u nebo. To je Božja pravednost, ali oni koji to ne primaju, koji ne vjeruju u poruku, ulaze u osudu. Knez ovoga svijeta je osuđen. Knez ovoga svijeta je neprijatelj Sotona, koji radi sve kako bi ljude, čovječanstvo, odvojio od gospodina kako bi im unio nevjeru, nepovjerenje, kako bi ne bi, kako ne bi im dopustio, on, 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 im ne želi, ne želi da ljudi povjeruju da, da prime dar spasenja. Neprijatelj Sotona je osuđen Kristovom mukom, Kristovom smrću. Njegovo dijelo je razoreno, grijeh nema više snagu, vrata, raja su otvorena, a Sotona je Kraj temine je odvučen u propast i osuđen je, odbačen, proklet. I te riječi su jake zbog, upravo zbog toga što se ta osuda, kako se odnosi na neprijatelja Sotonu, odnosi se ipak i na one koje Isus naziva vi ste djeca djavlova, odnosno otac vaše Sotona otac vaš je otac laži a nije vam niste primili duha istine ta osuda to odbacivanje ili proglašavanje krivnje eh, odnosi se na sve dakle one koji su njegovi koji pri, slušaju primaju njegovu riječ riječ svoga oca oca laži i zato Isus i govori eh, židovima na jednom mjestu kada im se suprostavlja, ali se to odnosi naravno na sve ljude šitovu povijest koji ne prihvaćaju isusa da je njihov otac sotona otac laži i da oni zapravo onda slušaju njega vjeruju njemu vjeruju njegovim riječima slušaju njegove upute slijede njegove savjete a ne isusove i kad slušati i slijediti njega znači potpasti pod istu osudu odvojiti se od isusa sve će to duh objaviti, otkriti, razjasniti svijetu. I on će to govoriti preko usta svoje crkve, jer vidimo to upravo u nastavku i s ovim riječima da se to događati. Sve će to duh otkrivati prvo njegovim učenicima, onda crkvi, a preko crkve svijetu sve će to svijetliti, to sve ove stvari, svi ovi grijesi, sve ova, sva Božja pravednost, sve ovo što se to naradi, Crkva će objavljivati, govoriti, posvješćivati svijetu kako bi se svijet spasio, kako bi upoznao zabludu u kojoj se nalazi, kako bi se konačno odlučio kada vidi tko je na dijelu Bog kada vidi da je na dijelu i zlo koje hoće odvesti, kako bi se svijet odlučio za Isusa. I nastavlja gospodin govoriti, još vam mnogo imam kazati, ali sada ne možete nositi. Isus ima potrebu im sve objaviti, zato je rekao, očitovao sam, objavio oca, ali oni ne mogu nositi tu puninu objave. Mi, ljudi, malo pomalo primamo otkrivenje Božije. I gospodin se nama prilagođava. On zna da mi malo pomalo otkrivamo, ne možemo nositi, malo pomalo nam naš um, naš duh ulazi u dubinu njegovih riječi. I onda nastavlja, no kada dođe on duh istine upočivat će vas u svu istinu kada dođe duh to će biti duh kristov isus je za sebe rekao ja sam istina duh kristov je duh istine jer je to duh kojega je isus pun on je mesija pomazani koji dijeli koji daje iz kojega, se, iz kojega će se izliti iz njegovog uskrslog tijela duh, odnosno život, odnosno istina, to je duh istine. Nasuprot tom duhu istine, kako smo rekli, nalazi se duh laži, otac laži. Duh kojega će Isus izliti iz njegovog uskrslog tijela, učenicima, crkvi, nama, će istinu i upućivaće nas u svu istinu. Uvodit će nas sve dublje u otajstvo istine odnosno duh kada dođe on će otkrivati nama otajstvo kristove osobe objavljivat će nam ljubav Kristovu. otkrivat će nam kristove riječi koje ni učenicima nisu bile jasne otkrivat će nam smisao isusovih riječi otkrivat će nam svu istinu otkrivati će nam tajne božije i uvoditi nas u njih sve dublje to tajstvo koje će Krist donijeti objaviti svijetu tajstvo božije koje je on došao otkriti boga tko je vidio mene vidi Otca, upravo duh će uvoditi u tu istinu dakle istina je sam bog ja sam put istina i život duh će uvoditi u razumijevanje puta kako ići tim putem konkretno će nam davati se upute ako bi bili u istini a po istini i u životu u vječnosti. Duh kaže Isus neće govoriti sam od sebe nego će govoriti što čuje i navješiva će vam ono što dolazi. Dakle duh kao što je Isus rekao ja ne govorim sam od sebe nego govorim onako kako mi je rekao Otac. Tako i duh Će, neće govoriti sam od sebe, nego će govoriti od Isusa, riječi će njegove, govorit će što čuje. Zato vidimo, nevješćivaće će vam ono što dolazi i kaže, upravo zato on će mene proslavljati, jer će od mojega uzimati i nevješćivati vama. Kao što je otac dao sinu riječi, sve mu je predao, sve je meni predao otac, kaže Isus potpunosti mi je darovao sebe samoga i nitko ne pozna oca doli sin i onaj kome je sin hoće dati. Kao što je otac sve to darovao sinu i sin kada nama govori, kada nam govori danas preko svoje crkve, preko evanđelja, on ne objavljuje i ne otkriva ništa drugo nego oca, da bi potom poznavanju oca imali život. E sada, kaže Isus, kada ja odem, duh će nastaviti to dijelo, on će uzimati od mojega, od svih onih riječi koje sam vam rekao, koje su zapisane, koje su objavi, koje su izrekli, koje ćete vi zapisati, koji će biti trajeno u crkvi preko svih tih riječi, duh će djelovati, duh će uzimati od mojega, od onoga što sam ja činio, uzimat će i vama će objavljivati, navješćivati, otkrivati. Drugim riječima, duh će nastaviti moje dijelo objavljivanja trojstva, objavljivanja života Božijega. Po duhu svetom kojega će Otac poslati u moje ime, vi ćete biti uneseni sve dublje i dublje u vječnost. Događa se, dakle, dogodit će se s ono što se sada događa sa mnom. Kaže Isus, ja odlazim Otcu, e to će se dogoditi. Vi ćete po snazi duha koji će doći isto biti Preneseni u svu istinu, preneseni u vječnost, preneseni u, u Boga. Sve što ima Otac, kao Isus u 15. redku, sve što ima Otac moje je. Zbog toga vam rekoh, od mojega uzima i ne će vama. I upravo tu vidimo ovo što smo sada protumačili. Vidimo da se ovdje otkriva otajstvo presvetoga trojstva sve što ima otac moje je. Sin je dobio sve od oca, zbog toga vam rekao, od mojega uzima i navješćiva će vama. Dakle, zbog toga je upravo bolje da Isus ode, da se dogodi rastanak, da se vrati ocu. Jer njegov odlazak ocu je ponovno uzvraćanje dara ocu, daje mu sve kada odlazi u smrt, čini to kao darivanje života ljudima, ali darivanje svega, davanje svega Otcu. To kaže, u smrti svoje oče, u ruke tvoje predajem duh svoj, predaje čitavo svoje biće, ponovno uzvraća na dar koji je dobio od oca sve, očevo, Isus kaže moje je, sad on daruje taj dar, uzvraća ocu, daje, to je taj rastanak, to je taj povratak od oče u ruke tvoje predajem duh svoj. I to je onaj trenutak kada se u svoj punini, u toj ljubavi savršenoj oca i sina, nama otvara ljubav s nebesa, vječna ljubav neprolazna, duh sveti. Duh će dakle doći kada on ode i uvodit će nas i navješćivat će nam upravo to, tu ljubav oca i sina odnosno nutarnji Božji život. On će nam otkrivati i objavljivati najveće otajstvo koje nas je stvorilo, prema kojem smo upućeni, iz kojega živimo i koje je savršeni život, punina radosti. I upravo zato je dobro da Isus ode. Bolje je za nas, bolje je za svijet, bolje je za sve. Kako su duboke ove riječi? Neka nas Duh sveti po milosti koja je u nama, po krštenju, po krizmi, po sakramentima, uvede i uvodi u svu istinu, da i mi spoznamo, upoznamo nas poznatljivo tajstvo Božje ljubavi, da ulazimo u njega i potome da imamo život vječni.